Povodom Svjetskog dana pošte, Hrvatska pošta Mostar izdala je prigodnu poštansku markicu Etnološko blago Necanje. To je posebna čipkarska tehnika kojom se tradicionalno ukrašavala odjeća i rukotvorine u Bosni i Hercegovini. Hrvatska pošta Mostar zajedno sa poštama srpskim i BH poštom već dugi niz godina sudjeluje u natjecanju u pisanju pisama za mlade u Bosni i Hercegovini. I baš jučer je održana svečana dodjela nagrada pobjednicima na državnoj razini i prvo mjesto osvojila je Selma Husić iz osnovne škole Mak Dizar iz Zenice, koja je napisala najljepše pismo u Bosni i Hercegovini, koja je nas ove godine i predstavljala na 44. međunarodnom izboru pisanja pisama. Da pisanje pisama potpuno ne zamre u današnjem vremenu, potrudili su se u osnovnoj školi Ivana Gundulića. Po nastavnom planu i programu učenici 5. razreda uče pisanje pisama i održavaju taj način komunikacije još uvijek živim. Mi živimo u modernom vremenu gdje se komuniciranje svelo na SMS poruke, Viber i WhatsApp. Pisma se obično šalju mailom, pa smo malo htjeli obnoviti tradicionalno pisanje pisama. Danas je dan pošte, pa smo naš razred sa učiteljicom je došao ovdje poslati pismo. Došao sam ovdje da pošaljem svom rođaku pismo iz Hrvatske. Jako sam se radovao što ću mu poslati pismo. Iako smo svjedoci sve novih načina komuniciranja kojima se posebno okreću mladi ljudi, ipak pismo je tradicionalni način uspostavljanja i održavanja komunikacije. Poštanske usluge danas se slabo koriste. Građani u poštu odlaze uglavnom kako bi platili račune ili poslali neku pošiljku.